Dani, Dani, da mogu bit ko si, da ovaj svijet može bit lijep, da mogu svi sreću naći. Radost, ljubav, to nije mala stvar, i zato znaj što drugom daš, to natrag primaš sam. Točno godinu dana prošlo je od promocije prve knjige Nitko ne mora odrasti. A u vašem životu u ovih godinu dana puno se toga desilo. Neke stvari bile su lijepe, neke su bile manje lijepe. Došli smo i do druge knjige, ali ajmo se vratiti malo na početak, jer ja vjerujem da postoji neki gledatelji koji ne znaju što je ova knjiga, kako je krenuo ovaj projekt i što se tu uopće dešava. Knjiga Nitko ne mora odrasti je zapravo započela, ja se nadam, jedan puno veći projekt i ovaj drugi dio je ovo te knjige. Ja se nadam da će biti još dijelova koje nećemo napisati mi nego svi ostali. Počelo je tako što smo nekakve zapise o zgodama, o obiteljskim zgodama objavljivali na Facebooku. Pojavio se dobar krug prijatelja kojima se to svidilo i koji su tražili nastavak i zapravo je knjiga jedan face reality zapravo pretočen u tiskanom izdanju. Prošle godine smo na nagovor svih tih prijatelja to uobličili, otisnuli, oblikovali. Imali smo tu sreću da je cijela naša obitelj, osim što smo sudjelovali u stvaranju same knjige, bavi se kreativnim radom. Tako da je moja supruga Antonija, koja je nažalost preminula ove godine, i ona je oblikovala knjigu. Mihajla, koja je studentica likovne akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu, je napravila ilustracije. Glavni likovi su djeca, znači jedan obiteljski početak je to bio. Što je cilj zapravo te prve knjige bio i ovog nastavka? Cilj prve knjige je bio da se pokaže da u obitelji vrijedi slušati jedno drugoga i da se mogu iščitati puno poruka ako se slušamo, ako razgovaramo. Nastavak ove knjige je htio zapravo da proširi sve to skupa, da ne ostane to samo u zgodama naše obitelji. Mi bismo imali želju da od svega toga stvorimo jednu biblioteku, Nitko ne mora odrasti, u kojoj bi druge obitelji poslale svoje rukopise na nekakav, ajmo reći, natječaj, i gdje bismo godišnje objavljivali u spomen na Antoniju, koja je bila vrstan dizajner i oblikovala sve ovo skupa i zapravo stvorila ovu obitelj. U spomen na nju bismo objavljivali te knjige godišnje sa zapisima drugih kako to izgleda. Poanta je u tome zapravo da prikažemo jednu prosječnu obitelj gdje imate malu djecu, srednju djecu, veliku djecu, gdje imate djecu koja se bave nekom glazbom, nekim sportom, koji dolaze kući sa svojim problemima, koji na svoj način tumače stvarnost, na svoj način je oblikuju, nemaju sve te informacije koje stariji imaju, i njima je to zapravo onako čisto dječje, naivno, iskreno i na sasvim drugi način to se gledavaju. Hoćemo li u tome uspjeti, ja to ne znam. Mi smo pokušali, dali smo, sportaši bi rekli, srce smo ostavili na terenu. Ono što je meni posebno drago, to je da je događaj već prešao samu promociju knjige. Da su se tu uključili mnogi na razne načine. Od onoga što se kaže da su dali ruke, od pjevačkog društva Marijan, koja je eto preuzela svoj dio uloge u cijelom tom adventskom događaju, da smo pronašli svoje mjesto i nadam se eto da ćemo i nastaviti tako. Jeste li uopće, čak i u snu bih rekla, se nadali da će ovoliko ljudi prihvatiti otvorena srca ovu knjigu? Ajmo reći, jesam li vjerovao? Ne znam. Lagao bih kad bi rekao da ne osjećam. Znači, ja tu knjigu osjećam je srcem. I vjerujem da ima puno ljudi koji žele osjetiti neke stvari srcem. Ja nisam pristalica toga da ljudi ne mare jedni za druge, da ljudi su hladni, da ljudi počinju sve više govoriti o sebi itd. Znači, ja sam pristalica zaista toga da puno više je ljudi koji žele i osjećaju srcem. Ova knjiga je tako i pisana. Nekoć davno je postojala jedna mala knjiga koja je zvala Olovka piše srcem. Ni u snu nam nije da naslijedimo tu knjigu, ona je neprevaziđena. Ovo je knjiga koja predstavlja jedan face reality. Ona nije knjiga humora. Ona je jednostavno knjiga osjećaja.
jako mi je drago što smo već i prošle godine i ove godine uspjeli dobiti ovoliko ljudi. Obično na promocijama knjiga ne dođe više od 20-30 osoba. Zato sam ja odmah i u startu rekao, ovo znači da mi više nismo promocija knjige, da smo mi jedan događaj pokrenuli i nadam se da ćemo ga održati. Vi ste dugogodišnji prijatelj ove familije, pa šta vam se čini od ove knjige i od cijele ove priče? Priča je zanimljiva zbog toga što govori o onome, onim zadnjim uporištima istine, ljubavi, kakva je, kakva treba biti. A to je kad su djeca mala, kad oni ne razmišljaju, ne kalkuliraju na način nas odraslih, nego govore ono što misle i što bi rekli ovdje u nas iz prve. To nisu batude, to su naprosto prcavosti koje mi stariji smo već prestali konzumirati, koristiti, jer kod nas već radi matematika, šta će ovi misli, kako će oni, a njih to nije briga. Do neke godine, nakon toga, naravno, i oni uđu u svijet nas odraslih, a tada i zato mi se ova lucidnost, ova jedna lepršavost koja djecu čini djecom, i to je to. Znači, svakako knjiga koju valju pročitati i oni najmanji, a i oni nešto manji mali. Knjigu treba pročitati iz puno razloga. Jedan od tih što je ovo napravljeno na jedan način po jednoj kronologiji koja je bila, kako se njima događala, znači nije umjetna, nije napravljeno, ha, ovo je doba što, pa ćemo ga naknaditi. Nego on je u jednoj formi dnevnika je to radio. Tako da se i vidi jedno odrastanje, zato je to važno da vidiš tu kronologiju tog odrastanja te obitelji, sazrijevanje na jedan određen način, kako ih umora, tako i tih njihovih dogodoština. S druge strane, ovo će i ljude koji čitaju, stariji odrasli, kako se to kaže, natjerati. Ja se nadam da će ih motivirati da i oni počnu razgovarati, ako to već ne rade, sa djecom na taj način, i da i oni to zapisuju, ne bili i treće izdanje, pošto je Željko i želi, što je logično, bilo jedno zajedničko, zajednički uradak svih tih ljudi koji će se javljati sad, hoće li putem Facebooka, ne znam kako je to zamislio, ali to je jedna jako dobra ideja, jer to smo mi, svi mi. Samo nismo ovi, nego oni kad smo bili pravi, a sad smo ovakvi krivi, i onda se sjetimo onoga najljepšega vremena, a to je kad smo bili pravi. Vi ne samo da ste prijateljica ove familije, nego se može reći da ste postali veći član familije. Od početka ste u cijeloj ovoj priči. Pa onda nam recite ovako kroz vaše oči kako je to izgledalo, kako je ova priča tekla. I evo nas danas na drugoj knjizi. Pa moram priznat da je bilo, naravno, kao i u svakoj obitelji, i lijepih i teških trenutaka. Ja sam taj rukopis vidjela prvi put prije jedno 4-5 godina sa prvim Mihinim ilustracijama i odmah sam se založila za to da knjiga izađe. Međutim, danas ćemo, sutra ćemo, vrijeme je prolazilo. I na kraju sam zapravo, na neki način ja bila lani inicijator koji je rekao, e sad je dosta vrijeme da knjiga izađe i da to napravimo za Božić, jer je to bila njihova i želja i ideja, ali nekako su stalno procjenjivali da možda neće biti dovoljno snage da se ta ideja iznjedri do kraja. I uspjeli smo. Lani je taj, kako ćeš, Božić bio u znaku njihove knjige. Uvukli smo brojne ljude u tu priču. Drago mi je što smo prepoznati već nekako kao jedan stvarno obiteljski brend. Obitelj Erceg zapravo njeguje nešto što se nalazi u svima nama, nešto što ili kao djeca ili kao roditelji smo doživjeli, što držimo čvrsto u svojim srcima, i svako se može u njegovim pričama prepoznat, kao i u ilustracijama Mihinim, koje su i duhovite i vesele i vedre, pune topline i ljubavi, svega onoga što svaka obitelj nosi sa sobom. Iako se ovo čini sasvim jedna obična knjiga i jedna obična familija, jedna obična promocija, ništa od toga nije obično, jer ovi ljudi su u biti svoju intimu podijelili sa svima nama, i ova promocija je sasvim jedna netipična promocija, pa niste niti ništa pročitali iz knjige. Pa cijelo vrijeme su iza nas ipak išli slajdovi na kojima se vide ti kratki tekstovi, te anegdote koje je Željko sročio zajedno sa Mihajlinim ilustracijama, i kako su ljudi to već viđali i na Facebooku, kako već imaju i lanski u knjigu, zapravo je bilo na neki način suvišno. Puno je vrijednije da oni vide kako ta obitelj zapravo stvarno funkcionira i da je ta vedrina i vrckavost među njima u stalnoj komunikaciji.
I evo, i Vedran Limić i ja smo imali tu privilegiju na neki način da nas prime u okrilje svoje obitelji, da budemo dio te jedne lijepe priče koju će, ja mislim, svatko ko je večeras ovdje došao ponijeti sa sobom jedan dio te ljubavi doma. Zašto bi ljudi trebali pročitati knjigu? Pa, zato da bi se osjećali dobro, zato da bi se prisjetili svega lijepoga i zato da bi ih, ja se toplo nadam, ponukalo da sami nešto zapišu. Iako si u prvoj i u drugoj knjizi zgode iz vaše obitelji, samo obitelj je nekako odrastala uz ovu knjigu, a tako i tvoje ilustracije. Znači, ti si bila onako curetak kad si radila ilustracije za prvu knjigu, a sad si već ono akademski građanin koji radi ilustracije na fakultetu. Pa daj, ispričaj nam malo, kako je to bilo raditi ilustracije za jednu knjigu, kako za drugu i kako to sve skupa izgleda kroz tvoje oči? Dakle, u prvu knjigu sam ušla kao još neiskusni ilustrator tada, zbilja nisam znala šta radim. Samo je bilo bitno, dakle, da ja to nekako napravim do kraja i zato se prva knjiga radila mnogo, mnogo duže nego druga. Jedno, 2-3 godine smo mi te ilustracije pokušavali dovući da budu gotove, dok se druga knjiga je bila gotova unutar 3 mjeseca, jer sam u nju ušla sa mnogo većim znanjem, iskustvom, znam što trebam, znam kako trebam, znam kako se izraziti, kako prenijeti emocije. I druga velika bitna razlika je to što sam kod druge knjige imala mnogo jasniji cilj za koga to radim. I htjela bih, znači, ovom prilikom ovo posvetiti mojoj majci koju sam imala u vidu dok sam crtala ilustracije za knjigu broj 2. Radost, ljubav, to nije mala stvar. I zato znaj što drugom daš, to natrag primaš sam. I zato znaj.